Emisija u mreži politike Mreže TV. U opisu piše: emisija o aktualnim zbivanjima u kojoj na pitanja voditelja odgovaraju poznata imena. No osim poznatih, 50 televizijskih minuta dobivali su i oni manje poznati. Znači, vi ste zaduženi na neki način selektivni pristup primijeniti, reći ovo može, ovo ne može ili ovo je previše. Pa za puno stvari smo mi zaduženi u uredu. Jedna od njih je da se bavimo i legislativom, odnosno da radimo određene zakone i određene pravila po kojima se državna uprava treba ravnati. Gostovanje čelnika Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva. Te godine Mreža TV dobila od njegovog ureda 88.000 eura. Ovo je službeno obrazloženje. Kroz aktivnosti promidžbe i vidljivosti projekata postojale obveza TV oglašavanja za koje je ured ugovorio suradnju sa 3 televizijske kuće koje emitiraju sa nacionalnom pokrivenošću, a to su HRT, RTL i Nova TV, te s televizijskom kućom koja je osigurala lokalnu pokrivenost oglašavanja nezavisnom televizijom DOO. Lokalna televizija dobila od Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva gotovo 20.000 eura više od komercijalnih televizija s nacionalnom koncesijom. Prema kojim kriterijima iz državnog ureda nisu odgovorili. Direktor Mreže TV Saša Engler nije htio dati izjavu za Al Jazeeru, ali je u telefonskom razgovoru kazao da je posao s državnim uredom dobio zbog velike regionalne gledanosti mreže televizija, koje su međusobno podijelile dobiveni novac. Kada je riječ o gostovanju čelnika tog ureda u emisiji U mreži politike, tvrdi da se ne radi o prikrivenom oglašavanju. Nemojte mi govoriti da se tamo ne gura politika vladajuće opcije. Znači, nemojte mi, analizirat ću vam zadnjih mjesec, dva, godinu dana svaku stranicu tih dnevnih listova. Svaku ako treba. 100%-ni učinak Hrvatskoj stiže još 700 milijuna eura iz Europske unije. Premijer Plenković ekskluzivno za Glas Istre. Smjer kojim vodimo državu pokazuje izravne koristi. Plenković, bez političke stabilnosti ne bi bilo turističkih benefita. Plenković smijenio Filipovića. Još nisam vidio takvu političku izdaju. Nabraja bivša novinarka Glasa Istre naslovnice svog bivšeg lista. Ja vjerujem da je puno toga od ovog što izlazi već i autocenzura. Gdje urednici i novinari već pogađaju šta gore veliki vođa hoće. Nažalost, to je ta razina zarobljenosti medija gdje više ne trebate na telefon nazvati i reći želim tu i tu stranicu. Oni već znaju. Andrej Plenković mora biti na trećoj stranici. Premijer ne primjećuje da je na naslovnicama. Ja tražim te panegirike ili ekstenzivno dobronamjerne, kvalitetne hvalospjeve u elektronskim medijima, ali ih ne vidim. Za razliku od premijera, profesorica Jelena Jurišić sa studija komunikologije vidi zarobljene medije. Ne ispunjavaju ovu svoju ulogu čuvara demokracije, dakle kritičara vlasti, odnosno kritičkih promatrača stvarnosti, već zbog interesa financijskog prvenstva, zbog profita, dozvoljavaju da se agende onih kojih u stvari drže kao svoje taoce provlače kroz medije, premda možda nisu relevantni ili bitni za stvarnost, za javnost. Na pitanje kako prepoznati prikriveno oglašavanje, Jurišić kaže: uvijek se nudi jedna tvrtka, jedan proizvod, jedan čovjek. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.